Petrinja, to su Petrinke i Petrinjci. Vama poklanjamo svaku završenu građevinu, dječje vrtiće, igrališta, dvorane, ceste. I zato dok gradimo, mislimo na vas, jer grad, to su ljudi. Za projekte obnove iz Fonda solidarnosti realizirali smo preko 46 milijuna eura. Nakon potresa, prioritet je bio ukloniti građevine koje su predstavljale opasnost i zbrinuti velike količine nastalog građevnog otpada. Sredstvima Fonda solidarnosti sanirali smo 7 klizišta. Do sada smo rekonstruirali točno 100 oštećenih prometnica ukupne duljine 42,3 km. Sanirali 15 makadamskih cesta, obnovili pješački most na Petrinčici. Vesele nas i manji projekti poput sanacije ceste uz multifunkcionalno igralište ili novih autobusnih nadstrešnica. Za privremeni smještaj sugrađana, čiji domovi nisu bili sigurni nakon potresa, uspostavili smo 4 kontejnerska naselja. Staze u gradskom parku su obnovljene, rekonstruirana je metalna konstrukcija glazbenog paviljona, a u tijeku je i obnova betonske. Za naše najmlađe uredili smo novo dječje igralište u Češkom selu. Nastavljamo i projekte iz intervencijskog plana. Izgrađeno je multifunkcionalno igralište uz Petrinčicu koje je prilagođeno i osobama s invaliditetom. Obnavljamo i gradsku tržnicu. Cilj je na zadovoljstvo svih korisnika poboljšati kvalitetu pružanja usluga, ali i sam izgled tržnice u srcu grada. Pružamo podršku našim poduzetnicima. Kroz projekt Podrška razvoju poduzetništva u gradu Petrinji dodijeljeno je preko 11 milijuna eura bespovratnih sredstava za projekte petrinjskih poduzetnika. Projektom Grad na Kupi saniran je cestovni most preko Petrinčice, uređeno šetalište Kajetana Knežića, izgrađena terasa. Potporu u izazovnom razdoblju nakon potresa pružila nam je i Europska banka za obnovu i razvoj. Donacijom japanske vlade gradskoj upravi omogućuje se suradnja i prijenos znanja međunarodnih stručnjaka za upravljanje rizicima od katastrofa. Nova vatrogasna vozila i oprema povećavaju standard vatrogasaca, što je na korist cijeloj zajednici. Vlastitim snagama i znanjem pokrenuli smo inovativni projekt Drone In. Trenutno se provodi prva faza, edukacija nezaposlenih osoba za programere bespilotnih letjelica u trajanju od 6 mjeseci. Saniraju se i oštećenja na vodovodnom sustavu, a to je ujedno i prilika za njegovu modernizaciju. Sanacija hidrotehničkog tunela u Popovoj šumi važna je zbog gravitacijskog dovoda vode iz izvorišta Pecki. Sanacijom bunara povećat će se izdašnost zdenaca te postići veća bistroća vode. Sanira se i kanalizacijski cjevovod CIP metodom bez iskopa. Preuzeli smo proces cjelovite obnove 26 građevina koje su pojedinačno zaštićeno kulturno dobro u vrijednosti gotovo 35 milijuna eura i konstrukcijsku obnovu za 42 građevine u najužoj jezgri grada. Između ostalih, u tijeku je obnova zgrade gradske vijećnice te stare klaonice u kojoj ćemo nakon obnove uspostaviti centar za djecu i mlade. Obnovom zgrade Hrvatskog doma i galerije Krsto Hegedušić obnavljamo i njihov duh i značaj, pokazujemo posvećenost očuvanju i poticanju kulturnog života grada. Bogatu kulturnu tradiciju Petrinje promovira i pijanistički memorijal Ranko Filjak.
Nastojimo građanima Petrinje i gostima ponuditi kvalitetne i raznovrsne manifestacije. Petrinja je kroz projekt Camino Banovina postala dio hrvatske i europske rute puteva Svetog Jakova. Petrinja se ponosi svojom bogatom tradicijom lončarstva. Ove godine održan je 3. po redu FLIK, festival lončarstva i keramike, a od lipnja smo postali i dio europske keramičke rute, jedne od 50 kulturnih ruta Vijeća Europe. Nismo zaboravili niti na važnost sporta, posebice kada su u pitanju mladi te školski sport. Petrinja je oduvijek bila grad sporta, a odlični rezultati naših sportaša i sportašica to i potvrđuju. Petrinja nam je u srcu.